krađe od uvijek bio miran i tako ti. I nikada zanimljivo se ništa ne dogodi. Tada čudni blizanci doćoše na svijet. Oni tijela nemaju i baš zato mogu sve. Svakog dana okreću oni nove stranice. Bolji i bolja. Novo tijelo svaki dan. Bolji i bolja. Ostvarit ćemo svaki san. Bolji i bolja. Bolji i bolja.